Prolaz. Kratka priča za antologiju Authology Light. Anita Kovačević. Inspirirana prolazom u glavnom gradu Hrvatske, Zagrebu. Prvi dio. U početku sam bio samo zamisao. Gruba skicka prolaza nalik tunelu. No čim se zamisao rodila, ja sam postao svjestan. Jakov, poznati mladi knjigovođa i biskupov pisar, u biskupovo je ime naručio od starog zidara, majstora Rožmana, da me sagradi između dvije uličice kako bih povezao dvije kuće. Jedna od njih pripadala je Jakovu, a druga Barzecu, bogatom 60-godišnjem trgovcu. Majstor Rožman bio je skoro toliko siromašan koliko i stara prosjakinja koja je svake nedjelje sjedila na pragu katedrale, ali on bi za nju uvijek imao ljubaznu riječ i novčić. Jednom sam čuo Jakova kako govori da su ljubaznost i poštenje glavni razlozi zbog kojih je odabrao majstora Rožmana da me sagradi. Vjerovao je da samo pošten čovjek može graditi čvrste zidove. Jakov će dobro platiti, a majstor Rožman bio je zahvalan za priliku. Starac je znao da mu je bolest odbrojala dane, a ženina smrt oslabila duh. Dok je bio mlađi, kad je bio usredotočen samo na novac, a novca je bilo na pretek, pokušavao je kupiti poštovanje svojih sinova visokim džeparcima, no oni bi sve bezobzirno rasipali i uludo trošili. Sad, kad ga je sreća napustila, ova narudžba bila je savršena prilika da poduči svoje sinove zanatu koji će im postati posao, no i tome koliko je važno imati jedan drugoga za podršku. I tako su majstor Rožman i mladi Jakov stajali kod gomile kamenja koje je trebalo prerasti u mene i raspravljali o mom nacrtu. Zatim su se rukovali da zapečate dogovor, a ja sam se nadao da je njihov plan dobar. Želio sam biti sagrađen dobrim, jakim, zajedničkim radom. Planirao sam postojati dugo vremena. Susjed Barzec bio je čovjek sasvim drugačijeg kova. Da sam mogao birati, radije bih bio zid zatvora koji odvaja njega od svih ostalih ljudi, no moja je sudbina bila da postanem prolaz, pa sam se s time pomirio. Doba u kojem sam živio bilo je svitanje zidanih gradova. Bogataši poput Barzeca gradili bi svoje kuće gdje god su htjeli i kako god bi htjeli, a njihovo bi zlato podmazivalo svaku moguću ruku na tom putu. Barzec je živio u velikoj vili sa svojom predivnom mladom ženom Jelenom. Bogato je platio da se njegova kuća ogradi zidom od ostatka svijeta, kao mali dvorac usred grada. Imao je Barzec tajne koje nije želio podijeliti s ostatkom svijeta. Dok sam tako počivao u gomili kamenja i čekao da me izgrade, brzo sam saznao pravi razlog za moju gradnju. Ljudi su pričali, ja sam slušao. Gradili su me muškarci zbog jedne žene. Sve je to počelo oko godinu dana prije no što sam ugledao svjetlo dana. Nastavit će se.